Najviše mi zapravo nedostaje more. Malo provirim po danu s terase na jug i vidim jedan komadić njegove plave zastave. Iz nekih se kuća noću more čuje i kad je posve tiho. Popodne sam sanjala da je ljeto prošlo i da se nisam okupala. Ovo suječeno ljeto. To nije dobro. Onda još mislim o tome kako ne osjećam žeđ, ali kad prinesem šalicu s crnim čajem usnama, popijem sve do dna. To je pritajena žeđ. Ugušena glad. Ušutkana zemlja. Sve se spustilo na jednu skalu niže. Dani s duplim dnom. Sad je nešto jako zasjelo kroz prozor. Neki bljesak. Očekivala sam eksploziju, ali ništa se nije čulo, pa mi se čini da mi se učinilo. Čini se da mi se učinilo, ma vidite to. Ima nešto u nepreciznom postojanju, u našem naporu da se smjestimo, ukotvimo, osiguramo, zaustavimo eroziju. Kad se ton nađe i kad se nađe riječ, ona se zaključa. Uda se i dalje jaše u stopregu svijeta. Ipak, kad bolje promislim, u poeziji riječi su samo posuđene. One tu odigraju ulogu nonšalantno, a poslije se opet pojave negdje drugdje. Tako im je narav krilata. Mogla bih dugo slušati dijete dok vježba instrument. Sedmi dan danas. Počinje kišica. Sitna kao priviđenje. Maline se u zdjelici s jogurtom brzo otpuštaju. Prstom skidam med sa žlice. Tvrd je. Kristaliziran. Čujem glasove iz gornje kata. Ovi su dani trijumf poezije. Mislim kako je Tea jučer rekla da ne smijemo više ni sebe dodirivati ako ne peramo ruke. I kako je liječnik pjevao odgovorna građanka tralalala la. Dok ju je u kolicima gurao hodnicima hitne, nigdje više od jednog čovjeka. I dodirivao mi je stopala, kaže. Ja kažem kako ću se samo uzrijediti. Zamišljam da mi dodiruje obraze. Kažem kako ću si četkicom za zube raskrvariti desni. Da sam krvava, rekao mi ona. I ti si krvava, rekao je. Jučer sam sišla do mora. Bilo je mora, sve do stopala. Gledala sam kako iz pećine izlječu divlje golubice u azurnu nabujalost zapjenjenog mora. Nisko su letjele i vraćale se u pećinu. Mogla bih reći, kao ja. Ali ne govorim to. Nemamo puno izbora. I još nisam nijednom upalila radio. Puštam vijesti nepročitane. Kad se vratim kući, kuham ribu. Gledam kako joj oko postaje bijelo. Oko podne nanosim na oči kajal. Pijem zeleni čaj, pa pometem pod. Slažem oprane i suhe majice, spremam ih u ormar, onda pletem pokrivena dekom. I gledam kroz prozor kako vijore zastave na vjetru. Jedna na Zavodu za zdravstveno osiguranje, druga na Srđu. Amela će kuhati ribu u kokosovom mlijeku.
Kako to kuhaš, pitam. Malo popražim luk i mrkvu i što god samo da se šareni. Kad omekša, dodam kokosovo mlijeko i nešto zeleno, prokule ili kupus tamni ili što imaš na komadiće. I na kraju spustim ribu na 5 do 6 minuta da se skuha, ali da se ne raspadne. S rižom ili pastom ide odlično. Malo ljute paprike, što god. Možda malo kurkume. Šanse da ponovno proživim ono što sam nekada znala su 1000:1. A to je kako se noću ustaje i kako se čitaju pjesme. Slušam vjetar i frižider. Vjetar pojačava pa mijenja smjer. Frižider bespoštedno krcka nevidljive protone. Ustajem da bih popila čašu vina, zapisala misli koje mi tilize, mijenjaju smjer, krckaju nevidljive čestice svijesti, stvaraju led u gornjoj ladici. Razmišljala sam o tome kako su ljudi uvijek sami. A onda pročitala u nekoj pjesmi da nisu. Pa pokušala ponovno zaspati, ali vani se događao vjetar. U boru i oko automobila i oko Zavoda za zdravstveno osiguranje. More je udaljeno svega 50 metara od ovoga stana. Razmišljam kako bih sutra napokon mogla složiti knjige u neki red. Razmišljam kako ljudi zadnjih dana često govore potrajat će ovo. Mačka koja je bila nestala, vratila se. Cijelo sam popodne slušala roktanje malog prasca iz vrta. Pa biram muziku koja bi mogla podnijeti to trajanje. Slušam smice, jedan krastavac, bri, hren i par pomodorina. Volim kad huči vjetar među kućama. On je uvijek isti. Ujutro mi Amela šalje sliku kamijove kuge koju je pronašla. Šanse da pronađem ovu knjigu u kući bile su 1:1, kaže. Danas sam cijeli dan provela na plaži. Mladići skaču sa stijena, gospođe u sjeni čitaju. Jedan se hrabri pa zavrće široke nogavice i pušta da mrzlo more dođe do kosti. Onda se povuče u sjenu i čita dugi pasus o smrti. Mladići se smiju i sunčaju. Gospođa je odlučna da sutra skoči i ona. Onda gospođa fotografira sebe, naplavine, more i mladiće. Kad se približi hrpi naplavina i vidi da je ispod mrtvi galeb, makne se. Razmišlja i malo se dosađuje nad Erosom i Tanatosom. Spremi čitač u torbu. Mladići potpuno utihnu. Jedna je djevojka jako pocrnjelog tijela i mokre kose legla na žalu. Na plažu je stigao vitalni starac. Gospođa ga je pozdravila pristojno nakon što joj je rekao dobar dan. Potom se razodjenuo i počeo prelaziti uvalu s jedne na drugu stranu, propadajući koracima u žalu. U pličaku je plivala žuta teniska loptica, a jedan je galeb kliktao. Gospođa je okrenula leđa suncu. U uvalu iznenada siđe vjetar i gospođa se pomiče za suncem. Sjeda na mul i gleda ronioca. Čudi se kako mu nije hladno. Onda ustane i po krivulji žala krene prema svojoj sjeni. Međutim, u prolazu joj se obrati vitalni starac. Gnjav je pričan. Gospođa mu kaže da sada ide čitati, a vitalni je starac upita za ime. Gospođa mu kaže svoje ime, a starac se sagne pa uzme bijeli kamen veličine dlana i mali komadić isprane cigle. Moram to zapisati, kaže. Gospođa se osmijehne, ali cigla nije htjela ostavljati trag po kamenu. Vitalnom starcu je bilo žao, a gospođi je bilo sve jedno. Gospođa je ostala na plaži nekoliko sati, čitajući sa svog čitača početak romana Moja borba.
Promicala se za suncem nekoliko puta. Kada bi našla u romanu na neku zanimljivu rečenicu, spustila bi čitač na trbuh i gledala more u uvali kako se mreška i lijevo prema pećini u kojoj ulijeću i iz koje izlijeću golubovi. Mladići na drugom dijelu plaže potpuno su utihnuli. Samo se povremeno neki od njih trčeći zaleti u more pa žustro pliva. Gospođa se odlazeći okrenula i fotografirala to mjesto. Aparat je zabilježio negative. Danas mi je rođendan. Dan u kojem naučim novu riječ je dobar dan. Gledam jutros, puž je ostavio sluzavu stazu u mom improviziranom vrtu. Ušla je muha u stan. Amela kaže, zatvaraj vrata, ući će nam muha, a onda gotovo je, već je uletjela. Za rođendan sam često dobivala ananas. To je radila moja stara i poslije neki. Kupovali su mi ananas. Smiješno. Ove godine cvjetaju glicinije, perunike i hortenzije. Rukopis mi je nečitljiv, trhta, trnu i šake. Jedva uvezujem slova, pišem Genauca Oberhaft, onda na prste nabrajam svoje simpatije, pa jer se zbunim, ponovno. Ovaj ide u lov, ovaj nosi pušku, ovaj jede krušku, ovaj kaže daj meni malo, ovaj kaže ništa, ništa tebi. Pa ponovno mijenjam i mjesta. U inbox leti slika suhog veza. Srđana kaže da se trebamo pobuniti. Pobuniti nego što. Radi se zapravo o tome da je nekoliko dana nakon što je gospođa počela čitati roman na plaži koju je fotografirala u negativu, na tu plažu izvučeno tijelo utopljena muškarca. Plaža je odmah ispod gospođine kuće i ona ponekad noću s terase sluša kako more uči. Ponekad zvuči kao grad sa svojom podzemnom željeznicom. Ako je jako jugo, u zoru zvuči kao da na kolodvor dolaze vlakovi. U romanu Moja borba, Karl Ove kao dječak ugleda na televiziji lica utopljenika. Izađe na dvorište, to reći svome ocu, ali otac ne shvati što je dječaka Karla Ove uzbudilo. Gospođa je prvi put vidjela utopljenika na plaži ispod kampa vojnog odmarališta Avala, u blizini kuće gdje je odrasla. Vijest da se neki čovjek utopio ušuljala se u ulice jednog popodneva i djevojčica je s navoza malo pred ogradilišta gledala tijelo na plaži pokriveno plaktom. Još je jednom čula da je neki pijanac pao u prazan bazen u Stubičkim Toplicama dok je tamo bila s mamom i bakom. Bazen je bio prazan. Ujutro je gledala u plave pločice i nikada to nije zaboravila, niti shvatila. Kako je pao? Isto je čovjek malo riba. Ili bi volio biti, kao što bi i svašta drugo volio biti. Ne znam ima li uopće smisla artikulirati to stanje. To svakako nije osjećaj, jer se mnogi skupe u jednu točku. Kao da se blizu promjene agregatnog stanja. Stvar je u tome da kupanje, pogotovo u prilično hladnom moru, ne prestaje kad izađeš na žalu. To traje još poslije. Pogotovo noću kad se okrećeš u mraku i osjećaš da se tijelo promijenilo. Probudila sam se u mračnoj tišini i otvorila oči. Bila mi se kava. Tijelo mi je potpuno drugačije sad. Zapisujem meta perspektiva sebe i radikalna iskrenost. To je izazov u kojemu su objedinjeni svi izazovi. Nije čudno da je kolektivna izolacija počela s nebrojenim izazovima na fejsu. Pisala sam Srđani o Luminima na plaži, helikopteru koji je nekoliko puta nadletio u uvalu. Ona je rekla, ili traži utopljenika, ili snimaju muzički spot. Pisala sam joj o 10 Albanaca koji su banuli na plažu i poremetili ravnotežu dana. Neke događaje treba naprosto abstrahirati. Još sam o nečemu razmišljala gledajući plivače u bjelkastoj bonaci.
Samo su plivači ušli u umjetnost. Plivač ima taj izraz lica kao i čitač. Nema na platnima nogometaša, košarkaša, skijaša, trkača, ali ima spavača, čitača i plivača. Pas neprestano laje na terasi. Ovo je neko podvrijeme, piše mi Nasti u inbox. Inbox je postao outbox. Ovo je podvrijeme, vrijeme sa duplim dnom. Neprestani izazov, bifurkacija, neprestana, ubrzana izmjena plima i oseka. Kao i more.